Danas ćemo pokazati kako isključiti telefon kada zapuca, znači kad ne može da se ugasi, a koji nema baterije, kojem se ne vadi baterija. Znači stisnemo power dugme za smanjivanje tona i home dugme u isto vrijeme. I zadržimo duže. Ovo pokazujem zato što sam primijetio da mnogi ljudi koji imaju telefone ne znaju to da urade. Prvo ćemo upaliti. Izgleda meni stvarno zapucao fon sad. To je to.